Samo čovječanstvo neće napraviti pokušaj dokončat borbu koja uzrokuje patnju i bezgraničnu bijedu diljem cijelog svijeta. Dakle, radi se o svjetskom ratu. Posljedično tome, ona mora biti dokončana na drugačiji način. Unatoč tome, to neće umanjiti patnju na zemlji, budući ona potrebna ljudskoj rasi. Zašto? Pa jer nemaju ljubavi da ih potakne. Zašto je patnja potrebna čovjeku prema cilju? To je važno. Prema cilju, knjižica broj 5. Uzrok, svrha i cilj ljudske patnje, nesreće i boli. Zašto je patnja potrebna prema cilju za palo biće? Jer nema ljubavi, a cilj je ljubav. On se ne aktivira sam od sebe, iz sebe, na ljubav koja ga vodi prema cilju i koja je cilj. Sad, kako ga patnja aktivira? Broj 1. Budi mu suosjećanje, jer svi imaju božansku iskru koja je aktivna u ovoj ili onoj mjeri. Budi mu božansku iskru kroz suosjećanje kad vidi ogromnu patnju, to ga omekša i njega spašava. I broj 2. Kad sam pati i ponizi ga, on postaje suosjećajni prema drugima koji pate, jer ih može razumjeti. Nažalost, patnja postaje jedino sredstvo za ljude koji su bez ljubavi.